Na neodgovorno ponašanje članova Savjeta ministara upozorio je šef kluba Srba u Domu naroda parlamenta BiH Sredoje Nović, nakon što se na sjednici doma nije pojavio ni jedan ministar. Javnost treba još više da nas proziva za previsoke plate, jer smo odgovorni za rad Savjeta ministara koji se ponaša kako želi, rekao je Nović. Ako mi danas ne možemo postaviti usmena pitanja, a pogledajte čak i dnevni red kakav je. Na dnevnom redu je li uopšte isplativo danas držati sjednicu? Pogledajte samo koliko jedna sjednica Doma naroda košta. Ja sam dobio te podatke iz financija parlamenta i jedna sjednica Doma naroda košta cirka 290 do 300 hiljada maraka.